Dragi moji, dobrodošli na kanal Moji recepti. Danas za vas pripremam integralni hljeb sa 5 vrsta brašna. Pa počnemo kuhati. Dodajemo prvo bijelo brašno. Prije mjerenja brašno je potrebno promiješati i na taj način, znači potrebno ga je prozračiti i tek onda napuniti mjercu i izravnati uz pomoć kaške. Zatim dodajemo praževo, pšeničnu integralnu, heljino, i kukuruzno brašno. A zatim dodati i po jednu kašiku sjemenki suncokreta, 7 mljevenih sjemenki lana, sjemenki tikve, susama i čija sjemenki. Promiješati. Dodati 1 čajnu kašiku soli. Jednu kesicu kvasca i 240 ml tople vode. Tijesto prebaciti na radnu površinu i mijesiti nekih 5 minuta da bi se oslobodio gluten iz brašna. Što se hljeb više mijesi, to se više oslobađa gluten i tijesto bude bolje. Izrađeno tijesto ostavite u pokrivenoj posudi, ja ga ostavljam ovoj u koju ću peći u vatrostalnoj, pa minimalno sat i pol. Peći 40 minuta u prethodno zagrijanoj rerni na 250 stepeni. Kada se hljeb ispeče, malo pokvasiti, zamotati u čistu krpu, staviti u najlonsku kesu i ostaviti nekih 10-15 minuta da hljeb malo omekša.